Internetom se širi izjava Jim Cramera, poznatog investitora i voditelja CNBC emisije Mad Money, da će cijena Bitcoina jako pasti. Obično njegove izjave često posluže kao kontraindikator jer je u većini slučajeva u krivu. No ne zaboravite da je i pokvareni sat 2 puta na dan točan. No bez obzira na tu činjenicu, mnogi su to prihvatili kao signal za kupnju. Pozdrav, ja sam Dejan, vaš online kripto suputnik, dobrodošli u Kripto evoluciju. Evo me opet među vama nakon nekoliko dana pauze i Jim Cramer nam sigurno ne bi trebao biti glavni signal za kupnju ili prodaju, ali ako ništa drugo, barem je zabavno. Današnji video će biti nešto drugačiji od onog što sam planirao zbog nekih tehničkih poteškoća, a što se tiče Jim Cramera, o njemu smo radili jedan poseban video, pa ga slobodno pogledajte. Danas neću pričati posebno o cijeni Bitcoina jer se moj stav, ali i moj plan nije promijenio. A ovo što ću podijeliti s vama sam podijelio prije nekih tjedan dana sa newsletter pretplatnicima, no odlučio sam podijeliti i sa svima vama jednu ideju, te se nadam da će još nekome pomoći. Odnosno, kako koristim ili ću koristiti cijenu BTC-a. Već ima dosta vremena kako sam i sa vama na kanalu podijelio ovaj Bitcoin chart na ove zone i sad ima to već jedno sigurno 6 mjeseci. Ovo je moj jednostavan plan. Dakle, govorimo o tjednim zaključnim cijenama. Pod 1. Bitcoin pada ispod 25.000, velika vjerojatnost da će i do 20 i čekam sa strane sa nešto novaca samo za to, ali za altove. Pod 2. Bitcoin iznad 25.000, a ispod 31.500, lagani DCA altova svaki mjesec. I pod 3. Bitcoin iznad 31.500 dolara, dokupljivanje samo određenih altova, ali kod jačeg pada. Prestajem kada se tržište previše usija i ako su mi neki altovi otišli previsoko u odnosu na ciljeve. Na primjer, ako je moj cilj sa GRT puta 10 i očekujem prodaju na 1,2 dolara, onda ga kupujem dok je maksimalno 12 centi. Ili, ako je moj cilj sa Cardanom puta 10 i očekujem prodaju na 3 dolara, onda ga maksimalno kad ga kupujem je na 30 centi. Što bi rekli Ameri, drži se KISS pravila. Keep it simple, stupid. Ovo sam podijelio sa vama kako biste dobili jednostavnu ideju. Ako naravno već niste napravili vaše ciljeve i planove, ovo je krajnji trenutak da ih napravite. Ovo su samo moje ideje i ne znači da su najbolje, zato učinite kako vama odgovara i sukladno vašim ciljevima. Također, još jednom hvala na silnim komentarima na posljednji video, oni će uvelike biti smjernice za daljnje kreiranje budućeg sadržaja, a nadam se i nastavku spomenutog videa već ovaj vikend. Vaši komentari i ideje su jako važni, jer tu nije poanta da pokažemo tko će ili neće biti u pravu, već svojim razmišljanjima da potaknemo jedni druge na nove ideje, nova razmišljanja, skrenemo pozornost na neke detalje, a sve kako bi što bolje i spremnije odradili bul kada se stvari jako zahuktaju. Ukoliko vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!